Djeci je iznimno važno ponuditi medijski sadržaj koji će ih potaknuti na učenje, koji će pobuditi njihovu maštu, koji će ih natjerati na razmišljanje i koji će im na kraju krajeva omogućiti da razlikuju koje je ponašanje dobro, a koje nije, baš kao inače u životu. Što se tiče nekih malih pravila oko gledanja televizije, da, imamo ih i mi, postoji taj nekakav okvir unutar kojega se krećemo, ali naravno postoje dani i situacije kada izađemo iz tog okvira i možda najbolji pokazatelj da je on potreban su situacije kada ti dijete odgovori protupitanjem kako sam jučer nešto mogao, a danas ne mogu. I zbog toga je važno slati im jasne i nedvosmislene poruke. Što se tiče naših pravila, među ostalima kada gledamo i koliko gledamo, sigurno i ono da ako se Crtić gleda navečer, uvijek mora ostati dovoljno vremena i za bajku.